Dubrovnik, jedno od najpopularnijih svjetskih turističkih destinacija, jedan od najljepših gradova na svijetu, taj tisućljetni simbol slobode nalazi se na prekretnici. Pred njim su najveći izazovi današnjeg vremena i potrebna mu je iznimna osoba i veliki vođa. Netko tko se može nositi s tim izazovima. Netko izniman. Potreban mu je jedan u milijun. Potreban mu je on. Kao što mu samo ime govori, Nenad Jebir. Nenad je rođen kao dijete plemičke obitelji, koja je odavno stigla u grad iz okolice, te je nekad zaista živio probleme najmlađih iz prve ruke. Iako je imao sve predispozicije za živjeti lagodnim životom, u ranoj mladosti nije se libio ni zasukati rukave i prionuti i težim fizičkim poslovima. Preko dana ubacivao je goste u restoran, a preko noći je izbacivao plesače iz disko kluba. Nije mu bilo lako, ali takav život izgradio je njegov karakter. Vođen unutarnjim nemirom i urođenom znatiželjom, osjećao je neutaživu žeđ za znanjem i u nemalo prilika znao je upregnuti sve svoje intelektualne i duševne snage u proučavanje tema koje bi neki okarakterizirali kao obskurne. To je čovjek koji osjeća svaku poru ovoga grada, diše i osjeća jedinstvo sa svakim živim bićem rođenim na ovom području. Čovjek koji je cijeli svoj život posvetio proučavanju i divljenju svakom kamenu, onom zanosu mladića koji po prvi puta osjeti toplinu oko srca kad ugleda djevojku svojih snova, koji se svaki put iznova razveseli osmijehu na dječjem licu. Oduvijek je imao iznimne sportske predispozicije, te se može pohvaliti mnogim sportskim dostignućima, kao i intimnim prijateljstvima s mnogim poznatim sportskim zvijezdama. Za razliku od ostalih kandidata, njega osobe suprotnog spola zaista vole. Take a picture, please. Don't speak. Just take a picture. Iako u njemu ključa aristokratska krv, Jebiv osjeća bilo običnog čovjeka. Svaki put kad sretne nekoga od dragih mu sugrađana ili pak ugleda gradske mire, u njedrima mu se rasplamsa fantazmagorična vatra. Oduvijek ga je privlačilo more i osjećao je snažan unutarnji poriv da se otisne na kadeturu. Zanimalo ga je sve vezano za more. Udice, parangali, ješke, baluni, bulentini, peškafondi, harpuni, gavuni. Ali zbog srpsko-crnogorske agresije nikada nije naučio plivati. To je čovjek koji se neće bojati povući neke radikalne poteze. Praktični je vjernik. Pobožno živi i boji se Boga. Shvaća da je voda naše najveće bogatstvo. I ako ispadne neki problem s golfom na Srđu, bit će mu zaista krivo. Zbog svojih brojnih putovanja svijetom, zavolio je pripadnike svih naroda i rasa. Okay.
Okay. I'm handsome. I'm good looking. Very handsome. Okay. Oh, this is Anna. Let's take a picture. There we go. There we go. Oh, that's good. All right. Mr. Mayor of the Bromley. Mr. Mayor. Okay. Hey, Afrika, pa gdje si mene, ali kako si, šta imaš to? Gledaj se za mene, prijatelj. Lista 14-15, sada na izborima. To moraš, prijatelj, svaka čast. Biće nam bolje. S vremenom se ta ljubav pojačavala. Romario, bebe, to je Lemo, Ziko! Nenad! I uvijek bi mu se stislo u grlu kad bi netko od njih morao ići na lokrum. Za mene glasaj ti! Nenada! Bravo, bolci! Dragi sugrađani, glasajte za mene. Obećajem med i mlijeko. Ako ne vjerujete meni, kome ćete vjerovati? Njima. Moj takuj, moj šolak. To za Nenada. Yes. Bože mili, ovo ti je sve. Kad ti dođe opomena od sada... Ja ću glasa za Nenada. Nenad. Moj glas ide divnom, dobrom Nenadu. Nenad je pravi.